ugovor o TV pravima. HNL je potpisao novi ugovor o TV pravima. Stari je propao. Evo, šokirani smo. Firma koja je postala 3 dana sa 5000 funti kapitala nije uspjela održati svoj ugovor. Evo, sad je potpisan novi. Znači, toliko je tu cijeli taj proces bio obavijen velom tajne, da je zapravo teško je tu izvana, neko ko nije insider, reći šta se tu točno dogodilo, koji su bili razlozi zašto ovoga je one prvotni ovoga ugovor, odnosno ona prvotna licitacija propala. Biti najviše što informacija što mi dobivamo iz intervjua Ivice Blažička za jednu kladionicu. Znači, ti iz takvog intervjua možeš najviše nekih inside informacija ovoga saznati, s obzirom da je to, ali dobro, to isto treba uzeti sa određenim rezervom, jel, sve tamo je. Sa zrnom sol. Tako je. Ovoga, ali da nažalost takvi procesi gdje neka nerealno, možda nerealno, jel, visoka ponuda propadne, pa onda se na brzinu nešto izravnom pogodbom dogovori, to nije nešto što je strano hrvatskom općenito ovoga gospodarstvu. E sad, ono što sam ja i govorio ranije, da je HNL imao nevjerojatnu sreću da u principu je ovaj stari ugovor propao u trenutku kada je HNL nevjerojatno dobio na vidljivosti i na atraktivnosti sa velikim transferima koje su u principu napravili i Hajduk i Osijek, i u situaciji gdje je Dinamo pao u kvaliteti, da jednostavno ta razlika između njega i ostatka HNL-a biti manja nego u zadnjih... Nego što je bila zadnjih godina. Nego što je bila nekoliko godina. I to biti idealna situacija gdje si ti zapravo onda mogao to iskoristiti za novi pregovor, da ovaj sad novi ugovor koji je dogovoren, po onome što smo imali prilike čitati, neće previše odstupati. Čak ako se gleda da je to kraći vremenski period, čak se otvara vrata da za 4 godine to ide još gore, jel, za razliku od onog ugovora koji je bio na 7+3 godina. Tako da nije nužno čak ni nekakav, ako je iznos ukupno bude manji, makar, kažem, treba vidjeti koliko će na kraju zaista tu novca biti dano klubovima, koliko novca je za ime lige od sponzora, koliko novca je za prijateljske utakmice reprezentacija, koliko novca je za druge lige i tako dalje, mi to i dalje ne znamo. Znači, mi dalje samo ne znamo distribuciju. Ne znamo ni kako će biti distribucija, makar evo ovoga, Šikić je izašao s time da će 50% novca biti ravnomjerno raspoređeno svima, a 50% novca će ići po gledanosti. Da, ali je pitanje koliko iznosi tih 50%. Koliko iznosi 50% ne znamo, da. Znači, ta distribucija, ali evo, nešto se sad polako počinje izlaziti van, ali gledam, mislim, već je praktički sredina 3. mjeseca, nova sezona počinje za 4 mjeseca, jel? Znači, to bi se sad već trebalo znati, mi ne znamo ni gdje ćemo to gledati, jel? Jel trebamo ono, tražiti nekog novog operatera, gdje će biti utakmice, to je poprilično kratak vremenski period, koji nije dobar, ajmo reći, ako želiš plasirati svoj proizvod na tržište, da maksimiziraš nekako obuhvat, jel? Ali kažem, sreća u nesreći da se to dogodilo upravo sad u ovoj situaciji gdje je HNL zaista dobio na medijskoj atraktivnosti.